ovakav bajk si užasno ovaj čovjek, reći mi se smije. Veliki problem. Novi stanovnici. Ono kada subotu u ponoć presađujem kaktuse. Ovo je novi, imam pupiće, možda dobim cvjetiće. Bomo vidjeli kako se sviđa to. Prekrasno, kako sam umrla. Evo tu divota, da sam se zvala Kalim. Bok, ja sam Sonja. Ja sam Zrinkina, nešto, ne znam šta, ali uvijek dođem vikendom. Hoćemo biti frendači, ha? Hoćemo, znam da hoćemo. Male. Ljubav će mekana čapica. Bog dušica, Bog. Ljubića mali. Znate kaj je bilo? Upoznala sam Martinu. Bićemo se super. A vidjela sam i Teu danas. Samo ona nije skužila da sam ja isto bila sa Zrinkom. Mislim, Zrinka nas nije upoznala. Ali super mi je sve jedno. Svi su super. Sve je super. Imamo novi asesuar. Najljepši smo. Najslađi smo na svijetu. Gdje smo? Znači, kad pojedeš ključni dio ligeštela, konkretno ovaj tu čošak, ovaj spoj, onda ovak sjediš. Kak je baš briga. Milica ova. Ti si najsmiješnija na svijetu. Čujuha. Ja ne znam je li sad to moguće, ali ona danima već opsjeda ona tam sirota drvo. I ja sam ga danas našpricala detaljno sa sokom od limuna. Imamo i korice, ne? Sve sam našpricala, vidi se kapljice. Uglavnom, ja osjetim onako full kad prođe miris citrusa, a macama se navodno gadi. I sad, ova situacija. Pošto ga ona tak lijepo gleda iz daleka, a 3 dana koliko je drvo u stanu već jaše po njej. Ja ju uporno tjeram i hoću popizdit, jel? Ja sad mislim da fakat djeluje da je smrdi taj citrus, jer ga sad gleda iz daleka i ne prolazimo na bliže od ovog. Bomo vidjeli. A mislim, ne usudim se prerano veseliti, jer dosadašnji životni iskustvo pokazuje da ipak maca na kraju uvijek pobjedi, a ne ja. Tako da, naučila sam ne slaviti prerano.